U nas, mašala, šarijatskih vjenčanja puno, šarijatskih razvoda nigdje. Razvod se može dogoditi. Ali razvod ima svoja pravila isto. Neki dan slušam, posvađala se njih dvoje, ona naša svojim roditeljima. On ju razveo, ona potpila stvar sa svojim roditeljima. Po kojoj to mezhebu? Nema nigdje. Nema nigdje, daj ih rivajtima nijednog mezheba. Ne smiješ izaći iz kuće dok ti idet ne prođe. Jer naša vjera želi da ti ostane, da se brak sačuva. Ti kad odeš, belaj se povećava. Teže se vratiti tebi. Teže je njemu progutati da te vrati, ponizla si, otišla si. Naša vjera i u razvodu želi da se brak sačuva. I u razvodu. Samo što mi ne primjenjujemo propise islama. Nego, kako sama čefne. I tu roditelj isto griješa, ako prihvati takvu čirku, vratiš je nazad, kažeš, to je tvoj muž. Ovdje da boraviš 3 mjeseca, ako si razvedena, ako se ne pomirite, onda mi dođi. A ne povećavaš belaj, tako što prihvatiš svoju čirku i podržiš je onome što nije dozvoljeno po islamu. Zato je vrlo bitno, kad dođe do razvoda, jesu li razlozi razvoda šarijatski opravdani ili nisu? Neki dan čovjek otišao na fudbal, žena ga ostavila. Wallahi ne izmišljam. Odo na termin, kaže, ako odiš, nećeš mu naći ovdje, ono što ona nje nema. Mi govorimo o vjernicima ljudima. I kad napravi belaj, zovu učene ljude, kaže, hajde ovo kako riješimo. A ona u svom gradu, niko ništa ne poštuje.